Program Rana intervencija u djetinjstvo označava proces informiranja, savjetovanja, edukacije i podrške djeci u ranoj dobi kod koje je utvrđeno stanje mogućeg odstupanja u razvoju. Rana intervencija u Hrvatskoj još je uvijek vrlo rijetko sustavno podržavana i financirana. 2011. godine osnovana je Međimurska udruga za ranu intervenciju u djetinjstvu. To je okruženje u kojem i od kojeg dijete uči. Zbog toga rana intervencija uključuje i pružanje podrške i edukacije roditelja i šire obitelji. Vizija djelovanja MURID-a je brza i lako dostupna, učinkovita i stručna podrška obiteljima djeci s rizikom. Sumnja i zabrinutost roditelja dovoljan su razlog za poziv na infotelefon 091-251-6044. Mislim da je dobro da se ostavite, rano uputili i kad ste rano došli k nama, jer ono, kako ti ona mala, neke stvari dijete u toj dobi nešto više ima razvijeno i dobro bi bilo da je Kako bi s roditeljima podijelili razloge njihove zabrinutosti i observirali dijete, primarno ih primamo u prostorijama MURID-a na Josipa Kozarca 1 u Čakovcu. Ovisno o vrsti razvojnih teškoća, dijete se uključuje u neki od oblika rehabilitacijskih programa. Individualni rad logopeda, individualni rad edukacijskog rehabilitatora te rad edukacijskih rehabilitatora u malim grupama. Roditelji su neizostavni sudionici svih procesa u MURID-u. Dodatnu podršku pružamo im kroz individualno psihološko savjetovanje ili radionice za roditelje Rastimo zajedno plus. Stručnom podrškom predškolskim ustanovama diljem Međimurja stvaramo podržavajuće i poticajne uvjete za inkluziju svakog djeteta. Izuzetno nam je važno partnerstvo i suradnja s drugim pružateljima usluge rane intervencije. Jedna od takvih udruga je Udruga slijepih Međimurske županije. Trenutno Udruga slijepih Međimurske županije učlanjuje 9 djece s oštećenjem vida, a potrebe su raznolike. Ono što je najvažnije je da u najranijoj dobi se detektira dijagnoza samog djeteta kako bi stručnjaci u samom početku razvoja te djece mogli stručno djelovati i raditi s tom djecom kako bi se što lakše i bolje uključili u život zajednice. Udruga Prvi znak Virovitica na području svoje županije razvija ranu intervenciju. Udruga Prvi znak djeluje u Virovitici već 5 godina. Pružamo stručnu podršku djeci s teškoćama i njihovim obiteljima. Veselimo se novom prostoru koji će biti primjeren za rad s djecom, igraonicama i radu s roditeljima. Pozivamo sve koji mogu pomoći da nas podrže u našim nastojanjima. Učiti prave stvari u pravom trenutku i na pravom mjestu najisplatljivija je i najučinkovitija edukacijsko-rehabilitacijska metoda. Ovo je bila priča jedne Sare. Jednake su priče Patrika, Frana, Žana, Ivana, Filipa, Adriane, Marte, Martine mame, tate, bake, dede, Tomeka, Tomekovog brata i sestre i cijele obitelji. U Međimurju se godišnje rodi 200 djece s razvojnim rizikom. Oni, njihove obitelji i zajednica trebaju vašu pomoć. Pomognite nama da pomognemo njima.